Hvala Bogu, Božić je. Čestitam vam Božić, dragi moji, i nadam se da ga provodite onako kako Božić treba i provoditi. Sve ovo vrijeme do Šašća, značenje, 4 adventske svijeće, nada, potom ljubav, potom radost i potom mir. Nadam se da u vašem srcu ima mjesta za sve to i da ste uvijek otvoreni, jel, za sve to. A sad je vrijeme radovanja. Zato radujte se. Ja sam slušala jednu divnu propovijed i kaže: za Božić mi trebamo slaviti dan kada se Isus rodio u nama. Tako da sjetite se dana kada se dragi Isus rodio u vama i otvorio vaša srca ljubavi. Jer zašto je to bitno? Zato što istinski misterij svijeta, života, nama ostaje nepojmljiv i nerazumljiv bez ljubavi. A kroz prizmu ljubavi sve je jasno i sve je moguće. I zato želim da vam uvijek bude sve jasno i sve moguće i da uvijek živite ljubav i da se svakim danom usavršavate u ljubavi. Neka vam je čestit i blagoslovljen ovaj Božić i svi dani. Radujte se jer ovo je vrijeme radosti i budite mi uvijek zdravo, dobro i veselo. Blagoslovljen vam Božić.